globalno povezanom poslovnom svijetu certifikati bonitetne izvrsnosti su među rijetkim garancijama kvalitete tvrtki. Već godinama najbolje od najboljih hrvatskih tvrtki, a kojih je manje od 10%, ujedinjuju certifikati društva Dun & Bradstreet. Oni su svečano podijeljeni i 30-ak najuspješnijih tvrtki iz cijele Slavonije i Baranje. Mi, osim što radimo u Hrvatskoj, imamo podružnicu u Njemačkoj kroz koju smo prisutni praktički u mnogo zemalja Evropske unije i bonitetna izvrsnost koju mi imamo i dobivamo evo već treća godina za redom pokazuje našim zaposlenicima, našim dobavljačima, našim kupcima određenu stabilnost financijsku i poslovnu u našoj tvrtci. Mi kao veleprodaju vrhunskih potrošnih materijala javljamo se na dosta natječaja i prilikom tog natječaja koristimo certifikat bonitet izvrsnosti kao prilog da poštujemo sve svoje obaveze i da smo kvalitetan partner dobavljač za takvu vrstu potrebe, odnosno takvog materijala ako neko treba. Mi smo javni, ali bez obzira na to, velika nam je čast i zadovoljstvo i ponos da smo uopće uspjeli doći do platinastog certifikata kao najviše bonitetne izvrsnosti i vjerujem da je i svim našim, da tako kažem, poslovnim partnerima također predstavlja jednu sigurnost u našem poslovanju. Dun & Bradstreet već više od 180 godina posluju diljem svijeta. Njihov certifikat bonitetne izvrsnosti potvrda je pouzdanosti, vjerodostojnosti i najmanje rizičnosti za gospodarske subjekte. Bonitetna izvrsnost kao takva i ta metodologija po kojoj se izračunava bonitetna izvrsnost tvrtki je međunarodno priznata i predstavlja koje tvrtke su najbolje poslovale unazad godinu dana i koje su stabilan i pouzdan partner u sljedećih godinu dana. Glavna analitičko-prediktivna ocjena je taj failure score koji podrazumijeva preko 150 kriterija koje uzima u obzir kad se ocjenjuje bonitetna izvrsnost tvrtke. A ističe i kako je u Slavoniji i Baranji sve više tvrtki prepoznalo prednosti bonitetnog certificiranja, ali kako je dobar znak što je i sve više tvrtki s ovog područja zadovoljilo stroge kriterije za certifikat tvrtke Dun & Bradstreet. Slavonija u zadnjih nekoliko godina pokazala da je regija koja stvarno ima kvalitetnih tvrtki, ima puno proizvodnih tvrtki koje su bile u nekim težim razdoblju, malo teže razdoblje su bile tu i pandemija, međutim one tvrtke za koje smo mi prije nekog godina rekli da će oni biti stabilne, sjetite se da failure score kao takva analitičko-prediktivna ocjena daje prognoziranje da će ta tvrtka biti stabilna i u budućnosti. I to smo mi pokazali i dokazali našom metodologijom. I zato su te tvrtke koje su danas ovdje već godinama dobitni certifikata i oni time dokazuju svoju izvrsnost u svojem poslovanju. Poseban gost događaja bio je poznati hrvatski plesač s 20-godišnjim iskustvom u prodaji Davor Bilman. On je održao predavanje o metodi skenera osobnosti koja se temelji na principima utvrđivanja i prepoznavanja osobnosti te se koristi za razumijevanje sebe i drugih. No kao najveći alat za prepoznavanje osobnosti Bilman koristi cipele. Nema tajne dobre ili loše stvari, znači samo staviti pravu osobu na pravo mjesto. Tako da svi smo različiti i u tome je ljepota i ne možemo svi raditi isti posao. Neko ko radi u prodaju, računovodstvu treba biti potpuno drugačiji, što znači da ima i drugačije cipele. Predstavio i svoju knjigu Nosi mi se moja boja, koja pobliže govori o metodi detekcije osobnosti. U okviru događaja održan je takozvani speed networking, gdje su se najbolja poduzeća Slavonije i Baranje u 2 minute predstavila jedna drugima, te dobila priliku ostvariti nove kontakte te pronaći nove poslovne partnere.